Čestito bi su igračima na pobjedi, jer mislim da sa prikazanom igrom baš i ne možemo biti zadovoljni, poglavito u obrani. Nismo se držali stvari koje smo se dogovorili, niti smo uspjeli izgraditi neku našu igru koju već duži period pokušavamo izgraditi, pogotovo tu obranu koja bi nam dala neku sigurnost i stabilnost, ali opet sve u svemu, s obzirom i na suđenje, mislim da je jedina bitna pobjeda i ništa, okrećemo se kupu i idemo dalje.